Bismillahirrahmanirrahim. Nastavljamo sa šerhom Biblije. Ovo je znači ukratko skraćeni komentar, skraćeni šerh Biblije. Ovo je znači skraćeno, ali opet možda jedan od najopsežnijih tumačenja Biblije koji je ikada u istoriji urađen. Mislim i usmeno i mislim kad bi neko ovo kucao, bilo bi možda i pismeno, kad bi bio otkucan govor. Kaže znači u 17. stihu 4. poglavlja Mateja, prvo znači evanđelje po Bibliji. Tada Isus počeo propovijedati: pokajte se jer se približilo kraljestvo nebesko. Poziva i na pokajanje, kao što su svi vjerovjesnici pokazivali ljude da se pokaju, da ostave znači nevjerstvo, paganstvo, kufr, širk. Samo što ovdje kaže da je tad počeo propovijedati po biblijskoj, znači po kršćanskoj verziji. On imao 30 godina kad se počeo baviti znači ovim misionarskim ili takozvanim davetskim radom, kad je počeo da poziva ljude znači da se pokaju, kad je počeo da poziva ljude u pravu vjeru. Oni kršćani smatraju da je imao oko 30 godina, pa postavljaju pitanje šta je radi između toga, imaju neke godine i pravili su programe i knjige, pisali o tim takozvanim izgubljenim godinama Isusa Krista. Neki tvrde da je išao tamo u istočne zemlje, u Kinu, u Indiju da uči. Mi muslimani se toga odrećemo, mi kažemo da Allahu poslanik, Allahu vjerovjesnici ne idu tamo od pagana da uče nešto, tamo nema nikakvog znanja, nema ništa što se tiče vjere da se tamo nauči od njih. A što se tiče dunjaluka, ovako nekih obodunjaluških stvari ovoga svijeta, pa to ima svugdje. Svakoga se može ono što se tiče ovoga svijeta naučiti. To uopšte znači nije neko veliko znanje, nije to neka velika mudrost. Onda kaže približilo se kraljestvo nebesko. Vidjećemo kasnije da ovo znači odnosi se na sudnji dan, približava se sudnji dan, zadnji dan, dan stajanja. Ili znači smak svijeta, kraj svijeta se približava. Kasnije ćemo vidjeti da je govorio mladiću, jednom čovjeku, kad dođemo do toga, Isus Krist kaže prodaj sve i kreni za mnom, pa ovaj nije mogao. Što znači izgleda da je on smatrao po biblijskoj verziji, da Isus Krist smatrao da se stvarno desiti sudnji dan za njegovo vrijeme. Ali već je prošlo 2000 godina, to se nije desilo. Znači mi muslimani ne vjerujemo tako, u nas je potpuno drugačije vjerovanje i nije uopšte kopirano, znači nemamo mi potrebe za ovim. Znači ovo što onda je obećanje neko Božje koje se nije ispunilo, da će sad nastupiti taj sudnji dan da je on blizu, da gotovo dolazi, prodaj sve, kreni sa mnom, i opet se to nije desilo, ovo prošlo je već 2000 godina posle toga. Dalje kaže u 20. stihu, 4. poglavlja Mateja, i odmah su ostavili mreže i pošli za njim. Znači on prikuplja ovako ove svoje jeli, sljedbenike, sreo ih je znači u Galileji dva brata ovoga Šimuna, kaže zvanog Petar, i ovoga njegovog brata Andriju, da su znači bili su ribari, fatali su mreže, on kaže odmah ostavite mreže i odmah su ostavili mreže i pošli za njim. On ih je pozvao da krenu s njim i oni su pošli. Znači nije ih pozvao, nešto ne piše, znači da je pozivao vjeru, nešto samo kaže, vidio je dva brata toga i toga i rekao im pojeste za mnom i učinit ću vas ribarima ljudima. Sad ćete vi hvatati, lovit ćete ljude. Ovo je možda jeli komparacija ili neka alegorija ili poređenje, kao što ste bili ribari, hvatali ste ribe, sad ćete vi hvatati ljude. Tako im je rekao, kaže, i pošli su, kaže, odmah za njim. Znači, povjerovali su mu, ne piše ni kako, šta im je pričao, ništa. Samo kaže, pođite za mnom, oni su pošli za njim. Znači, pod za njim, on je bio poslan sa istinom i vjerujemo u sve što je rekao Isus Krist, ne ono što kršćani kažu ovdje, što su ovi izmišljene neke ličnosti, ovi nepoznati Mateji. Znači ljudi koji su pisali na nekom jeziku koji uopšte nije bio jezik Isusa Krista, Isa alejselama, znači mi vjerujemo sve što je Isa rekao. Sve što je Isa alejselam rekao, te stvari se spominju znači u Kur'anu, mi znamo, mi u to sve vjerujemo. Ko ne vjeruje u jednog vjerovjesnika, zanijekao je sve, ko ne vjeruje u jednog, porekne jednog, postaje nevjernik u sve i čita u knjigu i čita u vjeru, znači postaje potpuni otpadnik od vjere. Ali evo kaže, znači ovdje kako je pozivao ljude, samo kaže ostavi, znači ovo bi bilo znači pogrešno da ti neko, da ti najbolji čovjek kaže hajde samo kreni sa mnom. Znači kad ne znaš gdje, kad ne znaš u što te poziva, šta hoće od tebe, ne bi mogao reći. Ne može čovjek da kaže čovjeku ako ti možeš čuo taj nešto bi ti ispričao da ne kažeš nikom. Ne može čovjek na to da pristane, kaže dobro, hajde ispričaj mi. Kad ne znaš šta će ti reći. Ne možeš na to. Pa ti on kaže, znaš šta? Ja sam ukro tako i tako, spavao sam sa ženom tvoga brata, nemoj tvom bratu reći. Onda ne smije da kaže, ne smije da ga tuži, ne smije ništa. Ne može tako da obeća neke stvari. Znači ovo ovako da se samo naslijepo slijedi neko, iako Isus, Isa ali Salam govori istinu. Ali ovi ljudi ne znaju ko je. Ne piše se, nema konteksta nikako da je nešto podučio, da im je nešto rekao. Nego samo krenite, samo oni krenu. Znači s islamske strane potpuno zabranjeno
samo se kad te neko nešto pozove, zove da ti kreneš samo onako za njim, bez da ne znaš ko je taj čovjek. Prvi put ga vidiš i ništa. Oni su znači ostavili mreže i krenuli su s njim. Kaže dalje u 23. stihu 4. poglavlja Mateja, i prolazio je cijelom Galilejom, poučavajući u sinagogama njihovim i propovjedajući dobru vijest o kraljevstvu i liječeći svaku bolest i svaku nemoć u narodu. Znači, tek sada se u Novom Zavjetu spominje ova riječ, jeli, sinagoge. Znači, to u Starom Zavjetu, kako smo čitali, spominje se hram, spominje se šator. Nema sinagoga, ali evo sad na jednom spominju sinagoge, znači oni su kasnije dali, jeli, imena isto kao što Isus Krist nikad nije napravio crkvu. Znači, novotarija i izmišljotina je po kršćanstvu praviti crkve, jer Isus Krist nikad nije napravio nijednu crkvu. Prema tome je to izmišljotina praviti crkve. Nema toga uopšte u Bibliji. To je sve znači izmišljotina, kad bi svi bili ljudi na svijetu kršćani, uračunajući mene i tebe, znači ovo bi morao bi se suprotstaviti tome, zato što nema to izmišljotina u vjeri. Nema to. Ne spominje se da se gradi crkve, da se pravi crkve, da Isus Krist isto u crkvu i da je neko stajao pred krstom, da je klečio ili je obožavao neko krst. Toga nema nigdje. Dalje kaže, i propovjedajući dobru vijest o kraljevstvu i liječeći svaku bolest i svaku nemoć u narodu. Znači, tvrdi da je liječio svaku bolest i svaku nemoć u narodu. Znači, da je liječio svaku bolest, to je nemoguće. Svaku bolest nije sigurno izliječio, jer su umirali ljudi po čitavom svijetu, umrali su i tamo. Nije znači niko prestao da umire. Ne govorimo samo od starosti, kao od toga se mora umrijeti. Ali kad kaže svaku bolest, pa može biti da dobije, jel da se produži život, da dobije nove organe. Ljudi su prije živjeli po Bibliji, kao što se spominje ovdje, stotinama godina. Ovo su znači ovi da nastaje da žive. Znači nije problem bio to, ali svaku bolest nije. U Kur'anu se spominje bolesti neke koje liječi, ali svaka bolest nije. Ne spominje se svaku bolest da liječi, da niko ne umire, toga nema. I kaže i svaku nemoć u narodu. Znači ne znamo šta se odnosi, šta znači ovo svaku nemoć. Ali da nikad čovjek ne bude umoran, svaka nemoć, da vas da osjeća snagu, da nije nemoća, i to isto nemoguće. Znači svaku nemoć je izliječio, a druga stvar, nemoći nije bolest. Nemoć nije bolest, onda kako da izliječiš nemoć, kad nemoć nije vrsta bolesti. To što čovjek ne može da kopa 20 sati na dan, to nije bolest. Jednostavno tijelo ne može da izdrži više. Dalje kaže u 5. poglavlju Mateja u 8. stihu, sretni su oni koji su čista srca, jer će vidjeti Boga. Znači ne kaže im još da je on, ne kaže im da je Bog, nego da su sretni oni koji će vidjeti Boga. Mi znamo da niko nije vidio Allaha subhanahu wa ta'ala, znači Allaha, našeg gospodara, stvoritelja, oni koji dođu u dženet, oni će ga vidjeti i neki će ga vidjeti na sudnjem danu, kao što je došlo u hadisu, znači, ali glavno viđenje je ono viđenje, znači dok su vjernici u dženetu, iz dženeta će vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala, oni koji su na nižem stepenu u dženetu, koji su bili slabi vjernici ovdje na dunjaluku na zemlji, koji su imali manje čisto srce i manje dobrih dijela i više grijeha, na primjer, ti će ljudi vidjeti svake jedni sedmično jednom, svakog petka. A dok ovi koji su bili na bolji muslimani na dunjaluku, oni će vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala, znači jutrom i navečer dva puta na dan. Tako se spominje znači u predajama, tako je došlo u hadisima od onoga što je preneseno, što je ocjenjeno kao ispravno sahih u govoru Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, što je ulema zapisala, što je došlo do nas. I kaže da će sretni biti oni koji su čista srca, jer će vidjeti Boga. Čistog srca ljudi će vidjeti Boga, ali opet ne kaže im Isus Krist da je on Bog, niti igdje ima igdje u Bibliji da je on rekao ja sam Bog ili me obožava. To nikad nije rekao Isus Krist, a Isa alejhi selam.